4. rujna prošle godine, kad je potpisan ugovor o izgradnji ovog centra, u nešto više od 400 dana malo je bilo onih koji su vjerovali da ćemo danas biti ovdje i da ćemo zaista moći predstaviti jednu novu pravu sportsku arenu koja grad Split izdiže u onaj krug europskih gradova koji mogu participirati u organizaciji svih priredbi vrhunskog značaja, bilo one sportske, kulturne ili bilo kakve drugačije. Dakle, jedan uzbudljiv dan, prilično emotivan dan za sve nas koji smo vrijedno radili da bi danas bili ovdje. I ja bih rekao najviše od svega za sve ove vrijedne ljude, građevinare, arhitekte, inženjere koji su dali svoje srce u izgradnju ovog centra, jedan poseban dan i povijesni dan za grad Split.